Lijep pozdrav, poštovani gledatelji i dobrodošli u Nove vijesti televizije Jadran. Evo što za danas izdvajamo. Zeleni dalmac je protiv naftnih bušotina u Jadranu. Hoće li Nova Hrvatska predsjednica promijeniti ured? Siniša Varga, rekorder po broju afera pukla i nova. Policija i udruga Roda organizirali radionicu za sigurnost djece u prometu. O istraživanju Jadranskog podmorja ovih se dana puno govori. Jedni smatraju kako će to biti pogubno s ekološkog aspekta, dok su drugi za gospodarski razvoj i napredak Republike Hrvatske. O tome se izjasnila i udruga Zeleni Dalmacije. Odlukama vlade Republike Hrvatske dodijeljeno je deset dozvola za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika na Jadranu. Tim odlukama je prethodilo prvo javno nadmetanje, a pristigle ponude ocijenilo je stručno povjerenstvo predvođeno ministrom gospodarstva Ivanom Vrdoljakom. Zeleni Dalmacije su načelno za takva istraživanja, ali pod određenim uvjetima. Ono što je problematično je način eksploatacije te nafte u ovom trenutku Hrvatska nema sustav dobar izgrađen za bilo kakve akcidente i prevencije. Postoji obalna straža koja je pripremljena za neke sasvim drugčije akcidente. To je vezano za tankersku ili drugu plovidbu u slučaju nekakvih sudara i toga i problema na moru. A ovdje ispred nas vidimo ovaj jedan mali brod Cijana. Taj broj Cijana pokazuje da zapravo nismo spremni jer je to nemoguće smiješna brodica za one probleme koji nas očekuju ukoliko dođe do Accidentan. osim toga rumora smatra kako nije napravljena karta buke to je prikaz postojećih i predviđenih razina emisija buke na svim mjestima unutar promatranog područja ovisno o jednom određenom ili svim izvorima buke dodaje kako istražne radnje nisu bezopasne za biljni i životinjski svijet podmorja jer je ribe svakim danom sve manje Dakle, mi očekujemo da će Hrvatska država od prihoda koji će ostvariti vezano za istražne radnje, koje nisu niti malo jednostavne i neopasne za biljni životinski svijet podmorja, ovaj, uprihoditi ovo je sada novac za podizanje dakle onih sustava koji će biti za zaštitu, da su, to su one hitne službe koje bi na, na samom početku u slučaju nekog problema na platformi bi mogle brzo intervenirati da se nafta ili sumporovodici i slične plin ili bilo šta ne zagadi cijeli okoliš. Kad je riječ o prihodima, naknadom za potpisivanje ugovora kompanije su se također nadmetale. Minimalna propisana cijena naknada je 1,4 milijuna kuna, što bi za 10 istražnih prostora bilo 14 milijuna kuna. No, zahvaljujući javnom nadmetanju, postignuta je 10 puta veća vrijednost naknade od čak 100 milijuna kuna. Rumora kaže kako se trenutno balansira između ekonomije i ekologije. Ono što je najvažnije u ovom trenutku da država, dakle Vlada i resorna ministarstva proglase naše more, more što i zaslužuje jer su to već svi znanstvenici e, i sa svih strana dakle iz Italije, Crne Gore, Hrvatske i ovoga već davno zaključili da ono treba postati osjetljivo more. To znači da je, da samim tim proglašenjem za svu tu našu površinu, na sve naše teritorijalne vode čak i daj dio međunarodnih, dakle i svi ovaj cijeli Jadran postaje jedna sasvim drugčija pravna i druga regulativa koja bi u ovom trenutku bila dobrodošla za ovaj istraživački rad. To znači da ozbiljno treba voditi računa o mjestima gdje će biti bušotine, a ne strogo provoditi strateške dokumente u kojima se nije vodilo dovoljno računa o zaštiti biljnog i životinskog svijeta. Stoga od vlade zeleni traže izradu karte buke, ali i da zaštiti Jadransko more, nazivajući ga osjetljivim morem. Posljedice požara koji je prošli tjedan buknuo na odjelu kirurgije KBCA Split još uvijek se osjećaju. Naime, iako se centralni operacijski blok u velike čisti uređuje za prijem prvih pacijenata, zahvati na kirurgiji počet će vjerojatno tek idući ponedjeljak, a lista čekanja za operacije dotad će se proširiti na čak 150 ljudi. Požar koji je prošlog tjedna buknuo na odjelu kirurgije Splitskog bolničkog centra bio je razlog za posjet predsjednika bolničkog sanacijskog vijeća i voditelja samostalne službe za unutarnju reviziju Ministarstva zdravlja Dušana Mandaca. Naime, mandaci u pratnji profesorice doktorice Irene Pintarić, pomoćnice ravnatelja KBC-a, profesora doktora Zdravka Perka, predstavnika klinike za kirurgiju, doktora Veljka Rogošića, člana sanacijskog vijeća i Marije Županović, glavne sestre u bolnici, posjetio požarani dio bolnice, ali i stari ginekološki odjel, jedno od najvećih sramota hrvatskog zdravstva, koji se nalazi točno kad ispod vatrom uništenog dijela i koji ima oko 2400 neiskorištenih i uništenih kvadrata. Iako splitski kirurzi već pet godina traže uređenje tri operacijskih dvorana na staroj ginekologiji, ništa se nije promijenilo dvorane su još uvijek neiskorištene i prekrivene prašinom i upravo to je spriječilo splitske liječnike da se premjeste samo kat ispod kirurgije i nastave s obavljanjem zahvata na ovaj način posljedice požara najviše osjećaju upravo pacijenti koji bi svima trebali biti na prvom mjestu iako se centralni operacijski blok uvelike čisti boji i uređuje za prijem prvih pacijenata još uvijek se osjeća snažan miris dima i paljevine pa se odgađanje zahvata produžuje to posljedično produžuje listu čekanja za operacije koja će se proširiti na čak 150 ljudi. Od prošlog petka, od kako je vatra oštetila operacijski blok, pa sve do idućeg ponedjeljka kada će se vjerojatno započeti sa zahvatima na kirurgiji. Predsjednik bolničkog sanacijskog vijeća Mandac obećao je kako će ministarstvo zdravlja pomoći koliko god je to moguće kako bi se normalan rad nastavio, a uputio i zahvalu bolničkom osoblju koje je pravovremeno reagiralo i počelo čišćenje i uređenje opožarenog dijela. Posjetio je i bivšu splitsku ginekologiju gdje je sada premještena gotovo sva oprema i sedam operacijskih dvorana kirurgije. Šokirali su ga neiskorišteni resursi koji klinički bolnički centar ima u zgradi na firulama, pa je naglasio kako se taj prostor pod hitno treba privesti svrsi jer je nedopustivo da stoji neiskorišten. Također je obećao kako će odmah po povratku u Zagreb predložiti da se na Splitskoj ginekologiji urede barem operacijske dvorane i da će oni u ministarstvu učiniti sve da se to što prije ostvari. Smatra kako bi u ređenju starog odjela ginekologije morala težiti cijela Dalmacija jer se svi građani s ovog područja liječe u KBC u Split i svi imaju interesu da zaposlenici imaju bolje uvjete rada, a sve na dobrobit pacijenata. Preuređenje nekadašnje ginekologije i opremanje operacijskih sala koštalo bi oko 35 milijuna kuna, od čega bi se polovica odnosila na građevinske radove, pa je mandat pozvao i sve gradove i općine koji to mogu neka financijski pomognu obnovu. Šef kirurgije, profesor dr. Zdravko Perko, istaknuje kako bi postojanje adekvatno opremljenih tri operacijskih dvorana na bivšoj ginekologiji omogućilo veći protok pacijenata, ne bi se stvarali liste čekanja, a u slučaju izvanrednih događaja poput nedavnog požara ne bi bilo zastoja u radu. Jedno od glavnih programskih načela novoizabrane predsjednice Republike Hrvatske svakako je racionalizacija troškova predsjedničkog ureda. U sklopu toga tijekom kampanje naglašavana je inicijativa preseljenja ureda predsjednika Republike sa adrese Pantovčak 241 na Gornjogradsku Visoku 22. Državna rezidencija u Visokoj ulici, koja trenutno stoji prazna, osim kad u njoj borave strane državne delegacije, arhitektonsko je zdanje visoke kulturne vrijednosti, koje se sastoji od jednokatne vile iz 19. stoljeća, u sklopu koje je dvokatna kula iz 16. stoljeća. Vilo je gradio tada najbogatiji zagrebački poduzetnik i trgovac Guido Pongrec. Tijekom 20. stoljeća preuzimaju grad Zagreb i pretvara u vilu za Karadžorđeviće, a nakon rata služila je za sastanke visokih partijskih dužnosnika federacije. Prvi hrvatski predsjednik Franjo Tužman u njoj boravi kratko, nakon čega se seli u Banske dvore, a potom, nakon raketiranja Zagreba 7.10.1991. seli se trajno u vilu Zagorje na Pandovčaku, modernističko zdanje kolokvijalno zvano Titova vila. Tito je naime ocije u njoj samo jednom i po riječima svjedoka nije mu se svidjela. Prednosti visoke svakako su reprezentativnost, blizina centra političke moći Hrvatske, a to je Markov trg. Nedostaci su u pristupačnosti i prohodnosti ulice, koji su bitni za službu osiguranja i protokol. Radi se o jednoj dosljednosti i ispunjavanju predizbornih obećanja. Za razliku od nekih njenih prečasnika koji su isto to obećavali, a naravno to uopće nisu učinili, kao što vidite, gospođo Grabar Kitarović od prvog dana nastoji ispuniti obećanja dana svojim biračima i jedno od tih obećanja je i to da će tražiti da njena rezidencija, rezidencija predsjednice, bude skromnija, da bude jednostavnija da se e, njeno e, ljudi koji uz nju rade e, i značajno smanji broj njihov jer da to nije potrebno da takva raskoš e, uistinu nije potrebna posebice u zemlji koja prolazi kroz takve tegobe e, ona je to konkretno i počela provoditi e, hoće li to biti e, rezidencija dakle postojeća zgrada koja zjapi uglavnom prazna u visokoj ulici ili će pak biti neka druga skromnija zgrada nego li što su to predsjednički dvori na pantovčaku teško je ovaj čas reći dolaskom u visoku predsjednik se simbolički približava narodu za razliku od poprilično udaljenog i distancirano elitističkog pantovčaka mislim da se ova ideja o preseljenju dakle predsjedničkog ureda dakle u visoku ulicu sad vidim da dakle ta ideja pomalo postaje u računicama kao preskupa pa se sad traži drugo rješenje i čini mi se da sve više splašnjava uh, i kod samih inicijatora te ideje ideja za preseljenje i sadašnjih predsjedničkih dvora u neku, na neku drugu lokaciju dakle vrijeme će pokazati je li to baš tako ali onako iskreno govoreći osobno i sumnjam da da se nakon svih računica koje su, koje, su, koje su u planu u svezi adaptacije te zgrade i nekih drugih lokacija čini mi se da će ipak ostati se tamo gdje je međuvremenu pojavila se ideja o preseljenju ureda predsjednice u banske dvore manje je poznato kako su banski dvori zapravo dvije palače spojene u jednu s golemim prostorom tako da bi predsjednica mogla koristiti jednu palaču dok bi druga bila za vladu koja s tim ne bi bitno izgubila na komociji. ujedno bi predsjednici svih najbitnijih hrvatskih političkih institucija mogli češće kontaktirati na primjer organizirati zajedničke konzultacijske doručke i slično Dio zagrebačkih arhitekata mišljenja je kako bi se po uzoru na američko veleposlanstvo cjelokupna izvršna zakonodavna i sudska vlast trebala preseliti izvan centra Zagreba na rub grada, odnosno za tu prigodu bi trebalo izgraditi takozvani Vladin grad. To bi možda bilo najpraktičnije rješenje, rasteretilo robi centar metropole, a simbolički bi državnu vlast učinilo manje agremerizirano. Nakon primoprede predsjedničke dužnosti Grabar Kitarović će u suradnji sa sigurnošnim službama proanalizirati koja je opcija najbolja, ostajući pri tomu da su uštede u predsjedničkom uredu potrebne i moguće. Još je nekoliko lokacija, kao što smo rekli u uvodu, o kojima se razmišlja kada je u pitanju preseljenje ureda predsjednice Republike. Jedna od lokacija ovdje iza nas nalazi se na Markovom trgu, to je takozvana zgrada Jelačić. Ona je u dosta lošem stanju, ali se smatra jednom od pozicija koje bi bile adekvatne, ne samo po svojoj povijesnoj funkciji, nego i po funkcionalnosti u sadašnjem trenutku, jer zapravo, kao što smo rekli, nalazi se na Markovom trgu, dakle blizu je s jedne strane Sabor, s druge strane Vlada. Isto tako, interesantno je pitanje Banskih dvora. Naime, Banski dvori koji su ovdje nama s lijeve strane, mi smo leđima okrenuti prema gradu, prema jugu, Banski dvori se zapravo sastoje od dvije palače i prema informacijama koje su dostupne u tim prostorima, dakle u prostorima Banske dvorima u kojima je trenutno Hrvatska vlada, odnosno u kojima stoluje trenutno Hrvatska vlada, je zapravo ima dovoljno prostora da bi u jedno od te dvije palače možda se mogla useliti i predsjednica, odnosno ured predsjednice Republike. To bi opet s druge strane pridonijelo još dodatnoj funkcionalnosti dva kraka izvršne vlasti, dakle mogli bi upriličiti češće i susrete između recimo predsjednika sabora, premijera i same predsjednice Republike Hrvatske. Da se vratimo na Markov trg na kojem stojimo 15. veljače, dakle nedjelja predviđena je inauguracija nove predsjednice Republike Hrvatske, koja je za inauguraciju odlučila unijeti neke promjene između ostaloga govori se o tome da će predsjednica nositi predsjednišku lentu i naravno tu će biti i predsjednička svečana garda. Nedjelja je odabrana ne samo radi samita kojeg je 19. veljače kada se tradicionalno i polaže zaklepa za novu predsjednicu predsjednika izabrana, kažem, ne samo radi samita kojeg organizira američki predsjednik Obama, nego s druge strane se razmišlja da je nedjelja u 11 sati i dobar termin za građane koji će sigurno pohrliti ovdje na Markov trg gdje se tradicionalno, dakle po tradici od Hrvatske neovisnosti pa na ovamo eh, polaže zakljetve, dakle eh, polaže prisega, eh, odnosno vrši inauguracija predsjednika, a sada i prve predsjednice Republike Hrvatske. Toliko za vijesti Televizije Jadran Markov trga. Afere aktualnoj vladi nisu stran pojam, no apsolutni neslavni rekorder je ministar zdravlja Siniša Varga. U osam mjeseci je tri puta navukao na sebe sumnju u sukob interesa. Državu je sablasni odlaskom na skijanje službenim automobilom, a sada je pukla i nova afera. Navodno pogodovanje Hrvoju Vojkoviću. Preuređenje sobe za sastanke HZZO-a po cijeni od 1,2 milijuna kuna koliko je plaćen namješta iz Danske. 50 tisuća kuna je vladino pokroviteljstvo Centru za izvrsnost medicinskih struka za organizaciju kongresa, udruzi koju je Varga osnovao. Putovanje na skijanje u Italiju službenim automobilom kojeg je vozio službeni vozač. To su samo neke od afera koje je Milanovićev ministar zdravlja nakupio u bogatoj kolekciji svog kratkog osmomjesečnog mandata. Varga je zamijenio Rajka Ostojića koji je smijenjen zbog neučinkovitosti i lošeg stanja u zdravstvu. Novi ministar zdravlja nije napravio revolucionarne zaokrete u jednom od najvažnijih državnih resora, ali zato revno dopunjava svoju kolekciju sumnjivih situacija u kojima ga novinari hvataju. Posljednji nizu grijeha kojim mu se spočitavaju je sumnjivi angažman tvrtke Gras Savoj u javnoj nabavi za osiguranje zdravstvenih ustanova. Posao posredovanja vrijedan oko 7 milijuna kuna dok je ukupna javna nabava za zdravstvene ustanove teška oko 50 milijuna kuna, a dospio u ruke tvrtki koju je osnovao bivši direktor Croatia osiguranja Hrvoje Vojković. Zbog angažiranja posrednika bez natječaja ministarstvo je prijavljeno Državnoj komisiji za kontrolu postupaka i javne nabave. Iz ministarstva tvrde kako je sve bilo po zakonu jer posrednika plaćaju osiguravateljske kuće, a ne ministarstvo. Samim time nije bilo potrebe za javnim natječajem, pojasnili su iz ministarstva zdravlja. Na ovu vijest su burno reagirali iz HDZ-a, zapitavši se što premijer Milanović čeka sa smjenom rekordera po broju afera. Varga je pažnju javnosti privukao i nedavnom smjenom gotovo svih sanacijskih upravitelja kliničkih bolničkih centara. Od njih pet preživio je samo voditelj KBCA Split Kolja Poljak. Navodni razlozi su neučinkovitost, a zajednički stav smijenjenih je kako je teško biti učinkovit bez financijskih sredstava. Hrvoje Vojković nije bio raspoložen za komentiranje posljednjih slučaja, a vjerujemo kako će i Siniša Varga uspješno zaobilaziti mikrofone u narednih nekoliko dana. Upravo kao što je to učinio i u Splitu, odmah po povratku sa skijanja, kada u strahu od pitanja o snježnim obroncima nije htio prokomentirati niti potpisani ugovor za prilagodbu bolnice križine standardima ekonomske učinkovitosti. Premijer Milanović i dalje mirno gleda ministrovene stašluke, a koliko će dugo imati strpljenja za Vargu, ostaje za vidjeti udruga roda u suradnji s ministarstvom unutarnjih poslova organizirala je edukaciju za policijske službenike oko sigurnosti korištenja dječje sjedalice u automobilu služba za sigurnost cestovnog prometa ministarstva unutarnjih poslova u suradnji s su udrugom roda organizirala je edukaciju i radionicu za prometne policijske službenike o važnosti korištenja auto sjedalice za djecu kao putnika Edukacija za područje policije osmišljena je u cilju pripreme službenika prometne policije u svakoj policijskoj upravi za provedbu preventivnih aktivnosti i odredbi zakona o sigurnosti prometa na cestama koje se odnose na sigurnost djece kao putnika u osobnim vozilima. Trenerica za savjetovanje autosjedalicama i suvoditeljica Rodina programa o sigurnoj autosjedalici Ana Daf istaknula je kako se ova vrsta obuke održava na više lokacija diljem Hrvatske, a zainteresiranost policajaca za edukaciju je velika. Ovo je u stvari zajednički projekt iz Ministarstva unutarnjih poslova i Udruge roda koja radi na, u ovom području još od 2004. Na lokalnim razinama već dugo surađujemo sa našim policajcima koji su u ostalom i vrlo zainteresirani za ovu temu. Edukacija se sastoji od dva dijela, teorijskog i praktičnog. U ime Udruge, trenerice i suvoditeljice programa Ana Daf i Ines Ostrihon su kroz prezentacije, teoriju i radionice Predstavile teme koje se odnose na pravilno korištenje dječjih autosjedalica i sigurnosnih pojaseva te iskustva i statistiku u prometu djece kao putnika susjednih europskih zemalja. U praktičnom dijelu policijski službenici imali su priliku sami pravilno postaviti pojedinu grupu autosjedalica u vozilo, a dogovorene su i smjernice kako postupati u slučaju utvrđenih nedostataka kod korištenja autosjedalica i pomoćnih postolja. Perica Orešković, glavni policijski inspektor u službi za sigurnost cestovnog prometa policijske uprave Splitsko-dalmatinske županije iznimno je zadovoljan ovom novom suradnjom i edukacijom. Zadovoljni smo jer uvijek se neke nove stvari nauče i to mislimo da ćemo to dobro moći primjenjivati kako kroz našu preventivnu edukativnu znači radnje naše i u suradnji sa institucijama koje se bave tim. Znači mi predajemo kao što znate i u dječjim vrtićima, u osnovnim školama, sudjelujemo na raznim manifestacijama, a i tako i onaj drugi dio koji se odnosni, rekli bi, na represivni dio, odnosno na postupanje konkretno u kontroli i nadzoru prometa, gdje ćemo znati da li je ta autosjedelica ispravna i moćemo opet, rekli bi na neki način, i sugerirati tim roditeljima da li je to ispravno, a u krajnjem slučaju i sankcionirati te roditelje ukoliko ne postupe po pravilima. Uz policijske službenike Splitsko-Dalmatinske županije na edukaciji su sudjelovali službenici još triju policijskih uprava iz Dalmacije. Ovdje su obuhvaćene četiri policijske uprave, znači Zadarska, Šibensko-Kninska, Dubrovačko-Neretvanska i Splitsko-Dalmatinska. Znači mi na jedan način ovdje želimo svi zajedno poboljšati, rekli bi, svoja znanja o pravilnom načinu i uporabi i važnosti autosjedalice za sigurnost djece u vozilu. Udruga Roda radi i na edukaciji roditelja o tom pitanju koje je od iznimne važnosti za sigurnost njihovih najmlađih. Uz edukacije i radionice za roditelje organiziraju i pregledavanje ispravnosti postavljanja autosjedalice kao i provjere ispravnosti vezivanja djece u autosjedalicama. A Roda radi na edukaciji roditelja, informiranju, pomaganju roditeljima u rješavanju bilo kakvih nedoumica koje imaju po tom pitanju. Ove edukacije su istinu hvale vrijedne, a udruga roda njihovim održavanjem želi još jednom podsjetiti sve roditelje, ali i policijske službenike o važnosti korištenja autosjedalice te njihovom ispravnom korištenju. Sigurnost djece u automobilu zajednički je cilj svih uključenih u akciju. Dan nakon završetka operacije Maslenica, Hrvatska vojska je iznenadnom akcijom u noći iz 27. na 28. sječnja 1993. godine oslobodila branu Peruća. Tom akcijom spriječen je naum Ratka Mladića koji je htio minirati branu, od čijih bi posljedica životno bilo ugroženo na desetke tisuća ljudi. Operacija Peruča izvedena je od 27. do 28. sječnja 1993. godine i izvedena je kao neplanirana. Tijekom operacije Masanica pobudjeni Srbi su kao odmazu za oslobađanje Masanice minirali branu Peruća. Zahvaljujući britanskom proforcu Marku Nikolasu Greju koji je tijekom kolova za 1992. godine samo inicijativno dva navrata pustio vodu kroz pomoćne kanale, čime je razina vode u jeziru pala za 4 metra, brana nije popustila, a hrvatske su snage odmah nakon detonacije krenule u oslobađanje brane. Nakon oslobađanja branje, brana je zatrpavana i osiguravana kako ne bi došlo do proboja koji bi ispustio vodeni val od 460 milijuna prostornih metara vode koji bi potopio sva naselja koja se nalaze nizvodno uz rijeku Cetinu. U operaciji je oslobođena brana Peruća i okolna naselja oko nje u površini od oko 144 km. Tijekom izvođenja operacije Hrvatska vojska imala je dva puta više ljudstva od neprijete, ali je neprijete imao više topničkog i teškog navržanja. Srpske snage predvođene ratnim zločicem Ratkom Mladićem su 17. rujna 1991. godine okupirale i zauzele branu Peruća prijeteći njenim miniranjem i urušavanjem. Dolaskom i preuzimanjem tzv. ružičaste sezone od strane snaga Umprofora protivničke snage su se povukle 10 km od crte razdvajanja, a pripadnici un -a rasporedili su se na samoj hidroelektrani, što je smanjilo opasnost od neprijateljskog djelovanja i prijetnji urušavanje brane potpuno neplanirano pri završetku operacije maslenica na sinjskoj bojišnici provedena je oslobodačka akcija hrvatske vojske na brani Peruća, čime je konačno otklonjena prijetnja srpske vojske o rušenju branje i potapanju brojnih naselja u donjem tijeku cetine što bi ugrozilo desetke tisuća ljudskih života i imovine građana akciju su 27. sedam siječnja isprovocirali pokreti i prijetnje neprijateljskih snaga da će u znaku odmazde zbog pretrpljenih gubitaka u akciji masenica srušiti branu peruća Izvednici Hrvatske vojske uočili su grupiranje neprijateljskih snaga u selima Potrave i Sateć, nakon čega su odmah izdali zapovjedu o poduzimanju vojne spremnosti na najvišu razinu i pripremi za vojna djelovanja. Cilj napada Hrvatske vojske bio je osloboditi branu i širi prostor brane hidroelektrane Peruća, otkloniti opasnost i spriječiti katastrofalne posljedice vodenog vala iz Peruškog jezera u slučaju miniranja brane te zauzeti dominantne visove na svila i kako bi se otklonila ugroze neprijatelja u širem području Sinja. Zamisa operacija je bila i iznenadnim i brzim napadnim djelovanjem posebno ustrojenih manjih snaga, potpomognutih topništom i okupništom, nanijeti gubitke neprijatelju te osloboditi ključne zemljišne objekte i obraditi ih od protu napada neprijatelja. U akciji je život izgubio Ante Buljan, dva su pripadnika Hrvatske vojske ranjena, a jedan je zarubljen. Klub navijača Torcida Split 12. veljače, dan uoči rođendana voljenog kluba, priprema koncert za Pavu Hadžiju, 24-godišnjeg studenta iz Dubrovnika, koji je na badnjak nastradao u teškoj prometnoj nesreći. Badnjak 2014. godine Pavo Hadžija pamtit će zauvijek. Naime, taj 24-godišnji mladić iz Dubrovnika tada je nastrada u teškoj prometnoj nesreći i od tada traje njegova borba za život. Trenutno se nalazi u Varaždinskim toplicama, a za njegovo daljnje liječenje potrebna su sredstva koja će mu omogućiti uspješan poravak u inozemstvu. Akcijom Svi za Pava, koja je potekla iz Dubrovnika, uz pomoć brojnih dobrih ljudi i pojedinaca, do danas je prikupljeno preko i 300 tisuća kuna, a u akciju se uključio i klub navijača Torcida Split. Ciljem da pomognu Dubrovaškom zaljubljeniku u život, ali u Hajduka, odlučili su organizirati koncert humanitarnog karaktera kojim će se prikupiti financijska pomoć za nastradalog mladića. Glasogovornik kluba navijača Torcida Damir Grujić izjavio je kako će se koncert održati 12. veljače s početkom u 20.30 u maloj dvorani na Gripama i ujedno će biti uvod u Hajdukov rođendan koji će biti nakon ponoći. Na humanitarnom koncertu nastupit će Marijan Bani Diktatori, Dalmatino, Trio Gušt, Alen Nižetić i Klapa Ribari. Za produkcijski dio zadužen je Damir Karaman koji je bez razmišljanja prihvatio poziv organizatora, a istu stvar učinili su i glazbenici koji su bili sretni da mogu pomoći nesretno stradalom mladiću, te se nadaju da svojom pjesmom mogu privući publiku da kupnjom ulaznice učine dobro djelo te na taj način i oni pomognu Pava. Svi oni obećali su dobru zabavu koja će kulminirati u ponoć s prvim sekundama Hajdukova 104. rođendana, a iz organizacije su najavili i potencijalno gostovanje nekih igrača Hajduka, o čemu će još naknadno uskoro obavijestiti javnost. Pavini prijatelji se na sve moguće načine trude prikupiti potrebna sredstva i s njim su u redovnom kontaktu. A jedna od pokretačica akcije Svi za Pava, ujedno i administratorica stranice na Facebooku istog naziva, je Kiti Iveta koja je došla u Split zahvaliti se navijačima i svima koji su u akciji. Pričajući o stanju u kakvom se Pavo trenutno nalazi, rekla je kako su njegovi pokreti dalje minimalni, tako da je teško reći da je to neki napredak. Na čekanju je ključna rehabilitacija koja bi se trebala odviti u Švicarskoj i koja je jako skupa još jednom je spomenula kako je za sada prikupljeno milijun i tristo tisuća kuna a mjesec dana u švicarskoj klinici iznosi 60.000 eura što bi značilo da je pavio omogućen boravak do neka tri mjeseca a predviđa se potreba za boravkom od osam mjeseci ulaznice za koncert uskoro će se moći kupiti na nekoliko prodanih mjesta od zadra do dubrovnika te će iznositi simboličnih 50 kuna više o lokacijama za kupnju ulaznica i dodatnim detaljima o koncertu moći će se pronaći na društvenim mrežama Kiti je istaknula i kako ljudima izgleda da ova akcija traje dugo, a pokretanjem svake nove akcije njenim prijateljima i njoj samoj čini se kao da su na početku. Uključivanjem ovu hvale vrijednu akciju, splitski torcidaši još su jednom pokazali kako imaju veliko srce, a ne sumnjaju niti kako će svoju osjetljivost na humanitarne projekte dolaskom na koncert pokazati i njihovi sumještani. Pogledajmo još jednom teme dana. Zeleni Dalmacije protiv naftnih bušotina u Jadranu. Hoće li nova hrvatska predsjednica promijeniti ured? Siniša Varga, rekorder po broju afera, pukla i nova. Policija i udruga Roda organizirali radionicu za sigurnost djece u prometu. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja prvog dijela vijesti televizije Jadran. Ostanite s nama, slijede sport i vremenska prognoza.